formirala većina u Hrvatskom saboru. Onda se zauzme neki program, vodi se neka politika, donose se neka rješenja, usvajaju se proračuni i država ide naprijed. Ovo je nešto drugo. 18. prosinca neće se ništa srušiti, neće se ništa zauzeti, vjerojatno će ljudi doći, nešto će tamo govoriti. Budu li tako artikulirali poruke da ono što oni govore spada pod kazneni zakon, o njima neće odlučivati vlada, odlučivat će eventualno policija sa prijavom, pa će to gledati državno odvjetništvo, pa će se na tu započinjati neki procesi, ali to je država i to je uređeno društvo. Dakle, postoji demokracija kao uređena i postoje pozivi na anarhiju. Dakle, ovaj koloplet aktera koji se uplavu u ovo, imate dvije vrste. Onih koji možda su naivni u tome i zaista misle da nema korone, recimo imate i takvih, nema korone, ovi koji umiru na intenzivnoj njezi, oni umiru tek tako jer nemaju što drugo raditi. Razumijete, postoji takvi. Postoje neki koji ne vjeruju nikome, pa ni doktorima, ni vladi, ni znanstvenicima, nikim, oni su nezadovoljni iz ovog onog razloga, pa imaju nepovjerenje. Postoje antivakseri, postoje šta, znam ko sve ne, ali postoje i paraziti politički, profiteri, manipulanti, ljudi koji bi htjeli nešto ušičariti na temama poput toga. A nisu dobili većinsko povjerenje, nego su išli na izbore i izgubili. Jedno je tamo, nek stoje lijepo u opoziciji, načekat će se vlasti.